Sljedeće pitanje glasi: da li spada u licemjerstvo kada se radnik iskazuje u poslu pred šefom da bi dobio bolje radno mjesto? Ne, svaki posao koji se radi u ime, radi nečega je prikazivanje i od maloga širka. Bilo koji posao koji se dodvoravamo nekome je vid. Znači nikada ne smijemo, moramo raditi djelo da bi s time stekli kod Allaha subhanahu wa ta'ala njegovo zadovoljstvo. On nas motri u svakom momentu, a stvorenje, znači, mora imati jedan moment, znači, da čovjek se zna postaviti i u skladu sa okolnostima, ali nikako da ta djela budu učinjena radi hatra nečijeg mimo Allaha subhanahu.